Nova bolnica na 8 etaža trebala bi u potpunosti biti gotova u travnju 2022. godine. Radovi se za sada nisu prekidali i teku prema planu. Ono što je bitno za reći je da smo mi na ovom rebalansu proračuna dobili dodatnih 250 miliona kuna za nastavak ove najveće investicije u hrvatskom zdravstvu u ovom trenutku. I to je nešto što treba, ja mislim, posebno istaknuti, jer znamo u kakvim se vremenima nalazimo. Pandemija nam nije usporila niti otežala rad, to je jasno, vjerojatno jako dobro, zahvaljujući organizaciji rada samih izvođača. Radovi na konstrukciji su u završnoj fazi. Što se tiče glavne zgrade bolnice, oni bi trebali biti gotovi idući tjedan. Ostatak konstrukcije, znači na ovom tehničkom i garažnom bloku, planiramo završiti do sredine 12. mjeseca. Trenutno su intenzivni radovi na instalacijama, znači elektroinstalacije, strojarske instalacije, ventilacija, klimatizacija, unutarnji radovi, gipskartonski radovi, gotovo na svim etažama nove zgrade bolnice. Postavljena je i skela za montažu fasade, a u tijeku su pripremni radovi na izradi sloja krova kako bi se zatvorio objekt i omogućili ostali završni radovi. Ja mislim da kraj 2021. godine će biti rok kada ćemo moći klinike, znači najprije se tu odnosi na pedijatrijsku kliniku sa Kantride prebaciti ovdje na Sušak. Tu su ginekologija, porodništvo i sve djelatnosti vezane za zdravstvenu zaštitu djece. Dakle, pedijatrija, dječja kirurgija, fizikalna medicina za djecu. Tu će biti zajedničke službe kao što su kuhinja, kao što je praona rublja, kako bi taj moderan objekt mogao na najbolji način odgovoriti potrebama današnjice i sutrašnjice. U novoj bolnici biti će i poliklinika te dio dijagnostičkih kapaciteta, a na zadnjem katu centralizirani laboratorij pa će se transfuzijska medicina sa riječkog lokaliteta u potpunosti preseliti na Sušak. Kada iselimo zgradu ginekologije u ovu zgradu, ostaje nam zgrada ginekologije na riječkom lokalitetu u koju namjeravamo grupirati kiruške struke koje su sada razbacane pod mnogobrojnim krovovima KBC-a. Vjerujemo da će to biti također jedan iskorak. Koliko će biti ukupna vrijednost projekta, ja vam to u ovom trenutku ne mogu, jer ne znamo treću fazu koliko će ona biti procijenjena po svojoj financijskom izračunu. Za ovo znamo da je tu sada negdje oko milijardu kuna plus ovaj oprema koja će biti oko 250 miliona. Znači, to je ta druga faza. Koliko će biti treća, koja je veća, koja je u medicinskom pogledu značajno, ja bih rekao, skuplja. Nadamo se da će biti tako da ćemo dobiti ovaj mogućnost da to završimo. Osnovni planirani kapacitet postelja u novoj bolnici je 250, ali će se on s vremenom korigirati u skladu s procjenama struke, istaknuto je.